Sadašnji područni odbor Novi Zagreb Istok broji okvirno 1000 članova u 11 temeljnih ogranaka. Hrvatska demokratska zajednica ima 4 vijećnika u vijeću gradske četvrti. U tri mjesna odbora Hrvatska demokratska zajednica obnaša vlast, a sveukupno Hrvatska demokratska zajednica ima 21 vijećnika u vijećima mjesnih odbora. Ostvarenih 12.750 glasova područnog odbora Novi Zagreb Istok na posljednjim izborima za predsjednika, odnosno predsjednicu Republike Hrvatske, značajan je doprinos koji smo ostvarili u konačnoj pobjedi naše predsjednice gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Izbor gospođe Kolinde Grabar-Kitarović za predsjednicu Republike Hrvatske u konačnici rezultiralo je time da danas, nakon 15 godina, imamo predsjednicu koja je istinski domoljub te vraća Hrvatsku na put koji je utemeljio i prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. Nakon nekoliko poznih godina Hrvatska demokratska zajednica unazad 2,5 godine ima predsjednika gospodina Tomislava Karamarka koji je sa svojim najbližim suradnicima znao kako stranku vratiti na put domoljublja. Ostvariti započeti stoljetni sat da se osjećamo ponosni kada kažemo da smo Hrvati u domovini Hrvatskoj i diljem svijeta. Hrvatska demokratska zajednica kao državotvorna i istinski domoljubna stranka zna kako zaustaviti iseljavanje građana Republike Hrvatske u inozemstvo, kako spriječiti odumiranje hrvatskog naroda te kako iskoristiti sve prirodne resurse koje naša domovina ima u cilju gospodarskog oporavka i prosperiteta.